Dubravka Šuica kao druga na listi HDZ-a ponovno ide u Europski parlament. Ostali kandidati iz Dubrovnika nisu dobili povjerenje građana. Dubrovčani skeptični po pitanju rada europarlamentaraca. Pojedinci istaknuli komplikacije s glasovanjem zbog velikog broja izbornih lista. Izdana lokacijska dozvola za operativnu obalu Batahovina. Do kraja godine očekuje se ostatak dokumentacije i početak realizacije projekta koji će uvelike poboljšati pomorski promet i rasteretiti područje kojim upravlja Lučka uprava Dubrovnik. Poštovani gledatelji, dobar vam dan u Dnevniku Dubrovačke televizije. Za HDZ i SDP izbori za Europski parlament prošli su relativno uspješno. Imat će po 4 predstavnika. Iako je Dubrovnik ovaj put imao najviše kandidata do sad, slavi jedino Dubravka Šuica koja će ponovno u Europski parlament. Dubravka Šuica ponovno je dobila povjerenje građana te će se u Europskom parlamentu zalagati za dobrobit građana Hrvatske sljedećih 5 godina. Njezinu reakciju na ovaj rezultat nismo uspjeli dobiti, no jesmo od drugih kandidata. Andro Vlahušić kao 11. na listi Narodne stranke reformisti postigao je na lokalnoj razini samo 126 preferencijalnih glasova. Pa ja nisam uopće išao na izbore da bi ljudi glasali za mene, nikoga nisam ni nazvao. Da glasam, jedini cilj je bio kazati apsurdnost Lex Vlahušića da možeš iz Europski parlament, ne možeš na Dubrovnik. Ljudi su racionalna bića i jučer su glasali za one ljude, one liste za koje žele da ulaze u Europski parlament. Pa je recimo tako i sudac Kolakušić u Dubrovniku dobio skoro 10% glasova, a naravno da nema nikakve veze sa lokalnim izborima. Pohvalio je dobar rezultat Dubravke Šuice. Pa dobro, Dubrovka je bila druga i ona je prava slika jedne demokršćanske političarke koja dolazi iz Dubrovnika, uljuđenog grada, i mislim da će imati šanse da ide čak i u komisiju, ne samo u parlament. Osmi na listi starta bio je Pero Mrnarević koji je u Dubrovniku osvojio 78 glasova. S ovom brojkom Mrnarević je zadovoljan. Pa ja sam u principu, s obzirom da nisam imao nikakvu kampanju ili s obzirom na to da zapravo nisam, da sam kao nezavisni odlučio podržati listu starta, ja sam relativno zadovoljan. Evo, zahvalio bih se svima onima koji su na neki način investirali svoje povjerenje i dali meni glas. Za sada u principu treba sumirati i izanalizirati šta se sve dogodilo i koji su drugi modaliteti borbe. Na neki način bio mi je smisao i cilj ohrabriti ljude, dakle ohrabriti nezavisne intelektualce, umjetnike, dakle ljude koji misle svojom glavom, da se zapravo uključuju u taj proces aktivnije i naprosto da jednog dana probamo sad stvoriti neke temelje da bi jednog dana ostavili neki pravedniji svijet svojoj vlastitoj djeci. Po broju glasova u Dubrovniku HNS je bio tek 14. Nataša Gabričević, 6. na listi, osvojila je 57 glasova. Kad pogledate rezultate liberalnih stranaka, onda je jako vidljivo da bi ukupni rezultat puno bolji bio da se išlo zajedno u ove izbore. HNS je o tome pričao prije nekih pola godine i u stvari su ovi izbori potvrdili to naše razmišljanje. Mato Tomljanović, koji je kao 10. na listi Mosta nezavisnih lista osvojio 206 glasova, nije bio dostupan za izjavu. Iako je prema statističkim podacima izlaznost naših sugrađana na europske izbore bila nešto veća nego li 2014. ona još uvijek nije onakva kakvu bi mnogi političari priželjkivali. Još jedni izbori su iza nas, i to oni za Europski parlament. Pitali smo naše građane na dan izbora što misle koja je uloga europarlamentaraca. A su malo bolje fondove. E, i da nam bude bolje. A zato i glasana, da ne misli ne bi. Ha, da promoviraju našu državu, naravno. Da nas promoviraju svijetu, da nam pruže veće mogućnosti, da se bore za naše interese i tako. Jesu li to do sada radili dobro? Naravno da nisu. Mislim, nemam daljnju izjavu osim da nisu i to je to. Da prezentiraju Hrvatsku i da se bore za njene interese, a to do sada baš nije bio čest slučaj. Znači mislite da do sada nisu radili baš najbolje svoj posao? Ne, dapače. Dakle, ovi izbori tražimo težnju i autoritet i vjerodostojnost naše države Hrvatske, ali je ne možemo dobiti nikad. I ni pozna kad ćemo je dobiti.
Nekima od njih je i listić s kandidatima bio nejasan. Cijela papirologija je mogla biti puno jednostavnija. Hrvatski građani birali su između 33 liste i čak 396 kandidata. Što očekujete vi od naših europarlamentaraca? Ne znam ništa. Manje više. Vrlo malo. Ja govorim. Ali ovo za ove liste mi nisu nekako jasno, ovo treba uzeti godišnji odmor pa i pa doći glasati. Kampanja koja se vodila za vrijeme izbora, ističu, bila je korektna. Meni se čini, bilo je nekih malih izuzetaka po društvenim mrežama koju bi recimo, za koju mislim da nije bila baš fair, ali općenito mislim da smo mi kandidati međusobno smo, bar s moje strane smo poštivali druge i mi smo govorili isključivo o našem programu, nismo se reflektirali nikada na druge. Ne gajim nikako pretjerano visoko mišljenje u smislu mudrih političkih odabira ovog naroda, ali evo, moralna je dužnost i obveza svakog od nas da zapravo na neki način pokušavamo promijeniti ovo stanje nabolje. Ja u tom smislu sam se i kandidirao. Moje jedno očekivanje je zapravo da potaknem druge ljude da se uključe u taj proces. Pa kampanja je bila jako pristojna i uglađena, kao što sam već rekla, i to mi je izuzetno drago, uključujući i medije koji su bili vrlo korektni u svojim prenošenju istupa kandidata. Očekujem normalno što veću izlaznost naših građana, posebno iz razloga što znamo koliko su važni ovi izbori, jer se većina zakona ipak donosi u Europskom parlamentu. Prema statističkim podacima povećala se izlaznost u odnosu na prošle europske izbore održane u našoj zemlji. Na birališta izašlo 29,85% birača. Kada smo prošli put birali hrvatske zastupnike za Europski parlament 2014. izlaznost je iznosila 25,24%. Izbori za članove Europskog parlamenta nemalo su iznenadili kako vladajuće, tako i oporbu. Izjednačen broj zastupnika u Briselu za HDZ je u jednu ruku porazan. No na danas održanoj konferenciji za medije čelni ljudi županijske organizacije kažu kako nema mjesta nezadovoljstvu. Na razini Hrvatske HDZ je dobio 22% glasova, dok su za tu stranku žitelji Dubrovačko-neretvanske županije glasali u još većem postotku, čak 34%. Upravo u tim brojkama županijska organizacija nalazi utjehu nakon osvajanja manjeg broja zastupnika od očekivanog. Bačić ističe pobjedu HDZ-a u 5 županijskih gradova i 14 od 17 općina. Iščitavamo ovom rezultatu, kao sam rekao, dobar rad županijske organizacije i naših gradonačelnika, načelnika i župana i potvrda onoga što smo u kampanji i govorili, a to je da smo najuspješnija županija po povlačenju sredstava europskih fondova, da je ova županija uistinu gradilište, a to možete i sami svjedočiti. Župan Nikola Dobroslavić naglasio je kako je najjužnija županija najuspješnija u povlačenju sredstava Europske unije. Smatramo da Europa, a to smo dobili potvrdu i na ovim izborima, je naša šira zajednica, da je ona dobra za Hrvatsku, da je dobra u svakom pogledu. Gradonačelnik Mato Franković usporedio je europske s izborima za gradske Kotareve. Prošle godine smo dobili većinu gradskih Kotareva i dobili u većini gradskih Kotareva i mjesnih odbora. Ove godine na europarlamentarnim izborima smo dobili u svim gradskim Kotarevima i mjesnim odborima. Uistinu možemo biti zadovoljni sa ostvarenim rezultatima. Međutim, iz HDZ-a ipak priznaju da su očekivali više. Mi smo na razini države planirali i cilj je bio osvajanje 5 mandata i stoga kako taj cilj nismo dosegnuli, svakako da nismo do kraja zadovoljni. Jer je to razlog doista velikog broja lista, pa su se kako na desnom političkom spektru, tako i u samom centru, jer je to bio razlog što su se mnogi glasovi onda raspršili, pokazat će analize. Iako je pobjednička atmosfera izostala, HDZ-ovci kažu kako su uvjerljivi pobjednici. Na izbore su izašli samostalno dok su ranije bili u koaliciji s drugim strankama iz desnog političkog spektra. Što je bio razlog podbačaja na izborima nisu špekulirali, no posljedice će uskoro biti vidljive.
A na pitanje naše novinarke Julije Mačinković, gradonačelnik i predsjednik Dubrovačkog HDZ-a Mato Franković komentirao je izborni rezultat bivšeg gradonačelnika Andra Vlahušića. Podsjetimo, Vlahušić je u Dubrovniku dobio tek 126 glasova, a u županiji 153. Lokalni izbori su za 2 godine. Tada će se kandidirati, ko se kandidira, o tome ćemo vidjeti, a o izbornom legitimitetu svakog kandidata na ovim izborima govore njegovi ili njeni rezultati, tako da je, mislim da je to najveća identifikacija svakog od onih koji se kandidirao. Gospodin Vlahušić konkretno je osvojio nešto više od 160 glasova. Jeste li očekivali tako slabu podršku njemu? Nisam očekivao ništa. Operativna obala Batahovina najveći je projekt Lučke uprave Dubrovnik te je od velikog značaja za sveukupan pomorski promet Dubrovnika. Ekskluzivno doznajemo kako je ovaj projekt napokon krenuo u svoju realizaciju, a sve detalje donosimo u nastavku. Krajem 2011. otvoren je prvi dio operativne obale Batahovina. Nastavak ovog projekta najavljivao se godinama, no čini se kako je realizacija blizu, jer je lokacijska dozvola ishodovana, što je za Dubrovačku televiziju ekskluzivno potvrdio ravnatelj Lučke uprave Dubrovnik. Dakle, evo, sa četvrtkom, prošlim četvrtkom imamo lokacijsku dozvolu smo za Batahovinu dobili. To je prvi korak prema dobivanju građevinske dozvole i konačnoj realizaciji toga projekta. Nadamo se da ćemo do kraja godine ove godine imati građevinsku i da možemo krenuti sa procesom javne nabave, ovisno koliko to bude trajalo, ići ćemo i u izgradnju. A kada izgradnja krene, izvođač će imati rok od 2 godine za završetak radova. Ovaj projekt od velikog je značaja za lučku upravu, ali i cijeli promet u Dubrovniku. Završetak jedne velike obalne linije koju nastavljamo do Ljetnikovca Kaboga. Iz taj, znači, imamo 400 metara nove operativne obale sa 2 trajektna pristaništa gdje ćemo osim trajektnog prometa prebaciti određeni dio prometa duž obalnih linija izletničkih tura i na taj način relaksirati Gruški zaljev koji je ovako sada prenatrpan. Imamo veliki promet i na Mulu Petka i ostatku obale, tako da je, ta situacija kod tog nekog malog terminala i prebacivanja izletničkih tura i trajektnog prometa tamo je sutra sigurno puno znači. Pezo se osvrnuo i na prozivke bivšeg gradonačelnika Andra Vlahušića koji je nedavno istaknuo kako je operativna obala Batahovina mogla biti završena puno prije da je Dubrovnik prihvatio Global Port. Pezo istaknuo kako je prava priča oko navedene tvrtke koja je bila zainteresirana za koncesiju na lučkom području kojim upravlja Lučka uprava Dubrovnik potpuno drugačija, te kako su oni imali projekt koji nije bio usklađen s urbanističkim planom uređenja, a nisu uvažavali ni želje lokalne samouprave kao ni stanovnika Dubrovnika. Bilo kakvi spinovi nekakvih bivših i završenih lokalnih političara definitivno ne pridonose rješenju. Oni su imali svoju priliku da to riješe na kvalitetan način, nisu. Mi sad ispravljamo te krive poslove i definitivno smo to uputili na pravi put i bit ćete svjedoci kako će to dobro izgledati i da će to ipak na kraju riješiti problem. Iako je o datumima zbog procesa javne nabave nezahvalno govoriti, ovaj projekt trebao bi biti završen za nešto više od 2 godine, a područje Batahovine dobit će 400 metara nove operativne obale. U znak zahvalnosti i sjećanja na plemenitu žrtvu hrvatskih branitelja, a u povodu 27. obljetnice oslobođenja rijeke Dubrovačke i deblokade Dubrovnika, predstavnici grada, Dubrovačko-neretvanske županije, gradskih kotara i mjesnih odbora položili su vijence i zapalili svijeće kod spomen obilježja poginulim hrvatskim braniteljima na Osojniku i kod središnjeg spomenika u Komolcu. Dakle, svibanj 92. godine je dan kad se mnogim Dubrovčanima naravno vratila vjera u budućnost nakon
dugo vremena opsade, konačno se otvorio Dubrovnik, ali samim time to je bila jedna velika poruka za sve Hrvate u Republici Hrvatskoj da dolazi bolja budućnost. Danas cijenimo sve ono što imamo, a posebno cijenimo žrtvu svih naših branitelja koji su dali živote za obranu našega grada, koji su se uistinu na taj način žrtvovali zajedno sa svim njihovim obiteljima. Cijenimo i sve one branitelje koji su proveli cijelo vrijeme opsade u gradu Dubrovniku, koji su čvrsto držali liniju fronte kako bi mi danas uživali u jednoj boljoj i kvalitetnijoj budućnosti. I u tjednu za nama na području Policijske uprave Dubrovačko-neretvanske zabilježene su prometne nesreće u kojima je bilo i ozlijeđenih osoba. Detaljnije donosimo u kratkom informativnom bloku vijesti. Cavtat je hrvatski kandidat i jedini od 59 međunarodnih finalista u natjecanju za visoko prestižnu nagradu Međunarodni zlatni cvijet 2019. Ovo je jedan od najboljih mogućih načina promoviranja zelenijeg i što urednijeg okoliša u svjetskim i europskim gradovima i mjestima, a cilj samog programa je ohrabriti lokalne vlasti i građane da očuvanjem okoliša poboljšavaju kvalitetu života na svom području. Cavtat i općina Konavle ovom su kandidaturom dobili iznimno priznanje zastupati Hrvatsku kao jedini predstavnik ovogodišnjeg natjecanja u kojem sudjeluju brojne države svijeta. Pobjednici će biti obznanjeni u rujnu ove godine, a Cavtat se kao dobitnik brojnih turističkih priznanja ima pravo nadati dobrom plasmanu. Na području Policijske uprave Dubrovačko-neretvanske u proteklom su tjednu zabilježene tri prometne nesreće u kojima su dvije osobe zadobile teške, a tri lakše tjelesne ozljede. U 8 prometnih nesreća zabilježena je materijalna šteta, čak 319 represivnih mjera poduzeli su policijski službenici protiv počinitelja prometnih prekršaja, od kojih je najviše 104 osobe sankcionirano zbog prekoračenja dopuštene brzine kretanja, a 20 osoba prekršajno je sankcionirano zbog vožnje u alkoholiziranom stanju. Dubrovačka umjetnica Miranda Rako Kuzmanić predstavit će se samostalnom izložbom slika Ljetni snovi. Izložba će biti otvorena sutra u 20 sati u galeriji Sebastian Art, a ovim ciklusom umjetnica donosi mrtvu prirodu i pejzaže kao slike i priče, jeke prošloga vremena, unosi prepoznatljive motive cvijeća, voća, dalmatinskih kućica ili sakralnih zdanja. Inače, Miranda Rako Kuzmanić je do sada izlagala na više samostalnih izložaba u Hrvatskoj i inozemstvu. Bliži se veliko otvaranje sezone u Revelinu i Culture Cluba poručuju kako je od danas u prodaji ograničeni broj paketa ulaznica za nastup Fedele Granda i to isključivo u uredu Revelina. Inače, ova sezona bi prema najavama organizatora mogla nadmašiti i dosadašnje, što potvrđuje činjenica kako je ovo prvi put da Fedele Granda otvara ljetnu sezonu u Dubrovniku, najavljujući do sada neviđen provod u jednom od najboljih klubova svijeta. Sutra od 20 sati budite uz Dubrovačku televiziju i društveno-politički talk show Točka gledišta. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri. Dubrovački Crveni križ održao je još jednu hvale vrijednu akciju darivanja krvi koja se održala u Općoj bolnici Dubrovnik na odjelu transfuziologije. Danas se na akciju odazvalo 20 darivatelja, a 21 osoba je uspješno darovala krv. Krv je nezamjenjiv lijek, ne može se dobiti umjetnim putem. Jedini izvor krvi i krvnih pripravaka je čovjek, a bez toga mnogi bolesnici ne bi preživjeli i ozdravili. Ajde, dođi, pa ja ću te ubost, ne brinu. Ja se bojim toga. Moraju imati od 18 do 65 godina je. Aha. Mogu svi, znači ljudi koji su od 18 do 65 godina mogu biti dobrovoljni darovatelji. Mi imamo godišnje unaprijed sa Crvenim križom dogovorene planirane akcije darivanja krvi i prema tom planu mi i predvidimo, dakle u ljetnim mjesecima malo više zahtijevamo krvi, u nekakvim zimskim mjesecima manje su potrebe, tako da mi zadovoljavamo sve naše potrebe. Ima 4-5 mjeseci da nisam davao krv,
Dao sam preko 70 puta, 74 puta sam dao. Aha. Jeste vi radili ovdje prošle godine? Pa nisam ovdje radio, radio sam Crvenom križu. U kazalištu Marina Držića sve je spremno za posljednju ovo sezonsku premijeru. Riječ je o Krležinom dijelu Adam i Eva, a povodom premijere u teatru je održana i konferencija za medije. U proteklih mjesec dana na daskama Dubrovačkog kazališta stvarala se jedna sasvim drugačija predstava. Rano djelo barda hrvatske književnosti Miroslava Krleže, koje spada u ekspresionističku fazu. Za kazalište je adaptirala mlada redateljica Helena Petković. Nekako je izazov bio pronaći način na koji bi se ti ekspresionistički i simbolistički motivi koji se provlače kroz cijeli ciklus legendi zadržali i u ovom u našoj postavci Adama i Eve. I evo, to je bilo nekako neki prvi problem možda, ili izazov bolje rečeno, s kojim smo se susreli kad smo razmišljali još u teoriji za stolom na koji način da se to sve skupa postavi. Prikaz je to jednog arhetipskog odnosa muškarca i žene, objasnio je nositelj glavne muške uloge. Zatičemo ih u hotelskoj sobi, na njegovom odlasku, u njihovoj jednoj svađi. To je jedna fatalna ljubav i Krleža se tu, u toj fazi se još nije toliko bavio karakterizacijom likova. Ulogu Eve utjelovit će dubrovačka glumica Nika Lasić. Bilo je fizički zahtjevno i naporno, puna sam odrica, pa eto, prosudite sami što mi radimo na sceni. Zanimljivu ulogu u ovoj predstavi ima Frane Perišin, koji nije propustio reći kako ovako kompleksnu ulogu ipak nije očekivao. Da ću odigrati 4 role, pjevati, plesati i na kraj pameti. Na rubu pameti. Premijera predstave Adam i Eva održat će se u petak 31. svibnja, a repriza u subotu 1. lipnja. Došli smo, dragi gledatelji, do sportskih minuta u koje će nas svakako uvesti moj kolega Davor Lopin. Davore, što si nam pripremio za večeras? Pasko, hvala na najavi. Evo i danas Dnevnik bogat sportom. Donosimo novosti iz tenisa, automobilizma, ali i veslanja. Detaljnije u svemu u sljedećim minutama. U vikendu za nama održana je 17. nagrada autokluba Raguza Racing, koja se održala u Dubrovačkom primorju, točnije u Banićima. Bili smo na utrci i evo što smo zabilježili. Vremenski uvjeti bili su povoljni prvog dana kada je održan autoslalom, a dokaz tome je mnoštvo gledatelja oko staze. Vidno zadovoljan bio je predsjednik autokluba Raguza Racing. Zadovoljni su oba dva dana, čak ni jučerašnje vremenske prilike nisu uspjele pokvariti dobar ugođaj u Banićima. Prvi dan autoslalom sve išlo po planu, 40 je vozača bilo na startnoj listi, no uvijek rezultati su ono što najviše začini cijeli ugođaj, a rezultati su jako dobri za sve dubrovačke klubove. Iznenađujuće, naš Nikola Violić je bio treći u ukupnom poretku, drugo mjesto za Puljanina Nenada Damariju i prvi Mario Barović, autoklub Župa Dubrovačka, tim je zadovoljstvo veće, oba dva dubrovačka kluba su na pobjedničkom postolju. Titula pobjednika u prvom autoslalomu sezone pripala je Maru Baroviću iz autokluba Župa Dubrovačka. Mjesto iskreno nisam očekivao, jer gospodin Nenad Damarija iz Pule se jako spremio za ovu sezonu, on napada i centralnu europsku zonu, radio je na automobilu cijelu zimu i iskreno nisam očekivao da će biti tako uvjerljivo prvi. Barović je bio izuzetno zadovoljan organizacijom natjecanja. Ja sam izuzetno zadovoljan, mislim, ja volim tu stazu, eventualno Mokošicu ako može, to je iduće natjecanje koje organizira Guza Racing, ali u Banjićima je meni drago zato što je van ceste, ne smetamo nikom, imamo odvojenu boks za sebe, stvarno sve je bilo kroz jedan ispravno, bilo sve po redu ispravno, nema nikakve zamjerke što se ga tiče. Drugog dana natjecanja održana je utrka u disciplini kronometar unatoč nepovoljnim vremenskim uvjetima.
Drugi dan kronometar wet race, znači kišna utrka, nešto što je možda publici bilo još zanimljivije. Bilo je tu dosta klizanja, proklizavanja, sve vještine vozača se pokazala najbolje moguće svjetlu. 49 nas je bilo na startnoj listi i to je broj koji je premašio sva naša očekivanja. Na kraju puno razloga zadovoljstvo, Đuro Žmirak, domaći vozač autokluba Raguza Racing na trećem mjestu. Drugi je bio Dejan Jurasić, izvrstan kronometar vozač iz Pazina. A prvo mjesto za Damariju Nenada, vozača iz Pule. Pa vrijedno je još spomenuti da smo sa karting utrku morali skratiti radi vremenskih prilika, ali eto, dogodilo se potpuno zadovoljstvo. Naš domaći vozač Krešo Šabanin, vozač autokluba Raguza Racing, popeo se na prvo mjesto u generalnom plasmanu. Zanimalo nas je kad možemo očekivati nova uzbuđenja oktanskog sporta. Evo, samo koji dan idemo u Kotor, međunarodna brska autoutrka, CES autoutrka Kotor, okupit će po mom mišljenju više od 120 vozača na brskoj stazi Trojica. Blizu smo, tu smo, susjedi smo, surađujemo, izuzetno dobro posjećeno i od Dubrovčana i od hrvatskih vozača. Novi razlog za zadovoljstvo. 7 dana kasnije idemo u Dubravu na autoslalom. Nema sumnje da nas očekuje iznimno bogata i neizvjesna sezona automobilizma na prvenstvu Hrvatske. U Zadru je održano prvenstvo Hrvatske u tenisu za dječake i djevojčice do 14 godina. Leticija Taroko, igračica tenis kluba Raguza, ostvarila je odličan rezultat i postala doprvakinja Hrvatske. Nastupala sam u Zadru i odigrala sam sve ukupno 5 pojedinačnih mečeva. 4 meča sam dobila bez izgubljenog seta, a 5. meč sam izgubila u finalu sa rezultatom 6-6-6-3. Izgubila sam od prve nositeljice Petre Marčinko i na tom turniru nisam nastupala u parovima. To sam tako odlučila i s trenerom, zbog imala sam manju ozljedu leđa. Zadovoljna sam iskreno, nisam se baš nadala da ću doći u finale, jer kako sam imala tu ozljedu nisam trebala ni igrati taj turnir, ali sve u svemu jako sam zadovoljna. Sljedeći nastup me očekuje sa reprezentacijom za manje od mjesec dana i nadam se da će dotad sve biti u redu, da neće biti nikakvih ozljeda i da će sve biti po planu. Nakon tenisa nastavljamo s veslanjem. Veslački klub Neptun u vikendu za nama nastupio je na 4. regati Kupa Dalmacije koja se održala u Makarskoj. Dubrovačke veslačice i veslači osvojili su ukupno 8 medalja unatoč izostanku senjora koji se nalaze u Zagrebu na pripremama veslačke reprezentacije Hrvatske. Odlični rezultati, izuzetno smo zadovoljni, znači praktički skoro sve posade koje su nastupile su se i popele na postolje, tako da smo ukupno imali 3 zlatne, 3 srebrne i 2 brončane medalje. Posebno bih pohvalio prije svega ove najmlađe, znači dvojac na pariće kadeta B, Ivan Pecotić i Roko Negodić koji su izveslali zlatnu medalju. Njih su naravno pratili dvojac na pariće juniora B, Roko Mucić i Antonio Šturman i naravno naše perjanice dvojac na Pariće juniori A, članovi tog juniorskog četverca na Pariće Hrvatske, Pero Kukuljica i Toni Peroš također sigurno u svojoj kategoriji do zlatne medalje, a u ukupnom poretku smo bili 4. od 11 klubova iz Dalmacije, s tim da volimo napomenuti da smo ipak bili uskraćeni za bodove koje nam donose seniori, jer su nam seniori na pripremama u Zagrebu. Bile su to vijesti iz sporta. Vraćamo se pasku. Kiša je obilježila i posljednji ponedjeljak u svibnju. Kako nas vrijeme očekuje u danima pred nama, saznajmo u sljedećim minutama. Sutra će biti promjenljivo oblačno i vrlo nestabilno. Povremeno kiša često u obliku pljuskova praćenih grmljavinom. A lokalno mogu biti i izraženiji, posebice u Dalmaciji gdje je moguće i jače grmljavinsko nevrijeme. Vjetar na kopnu slab do umjereni južni i jugozapadni. Na Jadranu slabo i umjereno jugo i jugozapadnjak. Jutarnja temperatura zraka uglavnom od 12 do 17, a najviša dnevna između 16 i 21. Na istoku u unutrašnjosti do 24 Celzijeva stupnja. Sutra će u našoj županiji biti promjenljivo oblačno uz manju količinu kiše. Puhat će južni vjetar, a temperatura zraka će iznositi 19 Celzijevih stupnjeva.
U gradu će biti slični vremenski uvjeti, puhaće umjeren i jak južni vjetar, a temperatura zraka će se kretati oko 19 Celzijevih stupnjeva. Nastavlja se nestabilno vremensko razdoblje, pa će i do kraja svibnja biti kiše, kraćih grmljavinskih nevremena, ali i povremenih sunčanih razdoblja. Puhat će jugo, a temperatura zraka kretat će se oko 20 Celzijevih stupnjeva. Zadržat će se razmjerno nepovoljne biometeorološke prilike u cijeloj Hrvatskoj. Najteže će biti astmatičarima, reumatičarima te bolesnicima od plućnih i srčanih bolesti. Meteoropati i dalje mogu imati probleme sa snom, glavobolje, te biti lošije raspoloženi i nervozni. Pratili ste Dnevnik Dubrovačke televizije. Ostanite i dalje uz naš program i od 20 sati pogledajte sportsku emisiju Time Out urednika i voditelja Davora Lopina, u kojoj gostuje MMA borac Antun Račić. Hvala na pozornosti i srdačan pozdrav.